Značajni projekti realizovani su na području grada Lukavac u proteklom periodu. Vijeće mjesne zajednice Lukavac grad, osluškujući građane i prepoznavajući probleme sa kojima se susreću, pravi plan i određuje prioritete realizovanja projekata za naredni period. Pored toga što je u velikom dijelu uređen centralni dio grada, nastavit će se sanacija i rekonstrukcija kako parking prostora, tako i trotoara kritičnih dijelova oko Doma zdravlja. Jedan od projekata koji se uskoro realizuje jeste sanacija, odnosno rekonstrukcija izvorišta Petrak i kružnog toka kod izvorišta. Nalazimo se, mogu slobodno reći, na kultnom mjestu, dakle za Lukavac, dakle na izvorištu Petrak, koje je dobilo dakle ime po porodici Petrak. Dakle, uskoro kreće sanacija dakle ovog izvorišta, gdje će uraditi kompletna rekonstrukcija izvorišta da mu damo evo i ljepši izgled, a i sama ova nastrešnica je dakle zastarila i bilo je potrebno da se dakle uradi ova rekonstrukcija. Također ovaj kružni tok i njega rekonstruišu dakle poslanici javnog preduzeća Rad Lukavac i evo nadam se uskorom završenju i tog dijela. Također najavili smo već ranije, evo Prijeka ulica je tu iza nas, dakle i to će se također ovaj sanirati, uraditi, dakle komplet novi projekat, ide parking mjesta, ulica, sve. Dakle taj projekat čini se oko 175.000 maraka i evo ja se nadam da će stanari koji stanuju u ovom području biti zadovoljni, jer stvarno naročito u dane pazarni, dakle ponedjeljkom ovdje je velika gužva auta i dakle auta se parkiraju na zelenu površinu, što je evo nije baš primjereno, i nadam se s ovim uređenjem parking prostora da ćemo evo malo to uvesti u red. Pored toga, u proteklom periodu izvođeni su radovi i na modernizaciji ulične rasvjete na području grada Lukavca. Stara dotrajala rasvjeta zamijenjena je novom LED rasvjetom na parking prostoru od javne ustanove Obdanište Lukavac, gradske džamije Lukavac, te kompletan prostor ulice Jaske i Dragana i Prijeke ulice. Građani to možda i ne primjećuju, samo ono naveče kad izađu, dakle joj nešto malo ko osvjetli, ali evo nisu ni svjesni šta se događa. Međutim, u posljednji mjesec dana, dakle posle završenih, nažalost, ovih tendere koji idu sporo, radi se dakle rekonstrukcija zamjene starih rasvjeta sa novom LED rasvjetom, jel, koja je evo energetski efikasnija i dakle daleko učinkovitija. Nadam se evo da će građani dakle biti zadovoljni, evo da će primijetiti sve te radove u koje evo i mi kao članovi vijeća mjesne zajednice, ja kao evo predsjednik mjesne zajednice Lukavac grada, ali kao gradski vijećnik, dajemo dakle napore da uradimo dakle što više moguće posla na osnovu dakle istinskih nekih potreba građana i evo mislim da smo adekvatno odgovorili na te njihove zahtjeve. U narednom periodu očekuje se nastavak radova proširenja i rekonstrukcije javne rasvjete na brojnim lokacijama na području grada Lukavca.